Dobar dan, danas radimo unboxing i instalaciju heads-up display uređaja kojeg mi je poslala tvrtka Sublimo. Ovaj uređaj projektira najbitnije informacije iz vašeg automobila ravno ispred vas na šofer šajbu, tako kad vozite ne morate skretati pogled sa ceste u instrument tablu da biste vidjeli koliko idete na sat ili koja je temperatura vašeg automobila. Pa pogledajmo što se nalazi u ovoj kutiji. U kutiji nalazimo upute. Kabel s kojim spajamo auto preko OBD uređaja i s druge strane spaja se projekcijski uređaj. Ovdje imamo projekcijski uređaj. Projekcijski uređaj ima i na sebi još jednu foliju kojom tijekom instalacije moramo skinuti. Također ova točkica ovdje očitava koliko je svjetlosti vani i svjetlina uređaja će se prilagoditi tome tako da možete vidjeti projekciju u bilo koje doba dana. Ovdje je kotačić koji služi za uređivanje postavki na samom uređaju, o kojem ćemo nešto kasnije. Protuklizna podloga koja se stavlja ispod projekcijskog uređaja kako ne bi klizio. I ovdje imamo foliju koja se lijepi na šajbu kako bi vam projekcija bila što bolje vidljivija. Heads up display instalirat ćemo u BMW F30 M Sport paket sa M Performance nastavcima. Automobil je 2013. godina i u potpunosti funkcionira sa ovim heads up displayom. Za početak instalacije morate znati gdje se nalazi OBD priključak na vašem automobilu. Na većini BMW automobila OBD se nalazi odmah ispod volana na lijevo, iznad ovog odmorišta za noge. Znači idemo pogledati gdje je. Upravo ovdje. Sada ćemo spojiti kabel sa OBD nastavkom u OBD priključak na automobilu. I to je to. Drugi nastavak ovoga kabla spaja se na projekcijski uređaj. Sa projekcijskog uređaja sam već skinuo zaštitnu foliju. Čim spojite kabel sa projekcijskim uređajem, on se već pokreće. Kao što vidite, već je pokazana amperaža akumulatora, ali pokazuje obrnuto. To je zato što uređaj zapravo stoji ovako na šajbi i on će projektirati odozdola prema gore na šajbu i pokazivat će vama pravilan ispis. A sada ću vam pokazati kako se ugrađuje ispod šajbe. U uputstvima koje dobijete sa projekcijskim uređajem navedeno je 14 različitih postavki. Neke od najzanimljivijih su postavka broj 1. Ukoliko projekcija pokazuje različit broj kilometara na sat od vaše instrument table, ovdje to možete kalibrirati. Postavka broj 2, na primjer ukoliko pređete 5000 obrtaja, možete nariktati alarm. Isto tako možete i za koliko idete kilometara na sat. A ako idete preko 150, zasvirat će alarm. Ima tu i temperatura vode i voltaža akumulatora. Iza od zanimljivih postavki meni imamo ovdje na primjer kod Speed Unit meni broj 10. Može se nariktati da vam pokazuje kilometre ili milje na sat. A kako ući u postavke? Vrlo je jednostavno. Samo trebate stisnuti i držati ovaj kotačić 5 sekundi. I sada ste u meniju 1. Za prelazak u drugi meni samo pomičete i tako idete skroz, možete preći svih 14 menija. Kada želite odrediti postavku u određenom meniju, pritisnite još jednom i lijevo i desno određuju se postavke koje su opisane u uputstvima. A kada želite spremiti ono što ste unijeli, stisnite i držite 5 sekundi opet. I to je sve. Uređaj moramo namjestiti ispod šajbe gdje nama kao vozaču najbolje odgovara. Nakon što smo zadovoljni sa
položajem gdje smo stavili projekcijski uređaj postavit ćemo protukliznu podlogu i fiksirati ga gdje će stalno stajati. Nakon što smo zadovoljni sa pozicijom projekcijskog uređaja, vrijeme je da ga fiksiramo sa protukliznom podlogom. Prvo moramo odlijepiti stranicu na kojoj piše front i ta stranica ide prema nama i ona nije ljepljiva. Sa druge strane piše broj 1 i back, ona je ljepljiva i ona se lijepi na šajbu. A sad idemo isprobati kako to izgleda na cesti.